Ukoliko ste ljubitelj klasičnog stila uređenja prostora, opremite vaš enterijer komadima namještaja u brown boji. Detaljima u drugim bojama razbijte monotonost i unesite notu ekstravagantnosti. Kada je uređenje prostora u pitanju, uvijek se vraćamo tome da su jednostavnije stvari i najbolje. Bez previše komplikovanja postiže se mnogo više od zamišljenog. Često vidimo kod prijatelja promjene koje su unijeli u svoj dom po pitanju svojih komada namještaja i bojenja zidnih površina, pa nije rijetko da i svaka prostorija ima neku drugu boju. Vi, za razliku od njih, baš volite umjerenije stvari, praktične ideje i brown boju. Brown i smeđa su boje zemlje i drveta, ali one simbolizuju mnogo više od toga. Brown je povezana sa sigurnošću, stabilnošću i toplinom. Prirodna je i neutralna i kao takva čini lijepe kombinacije sa drugim bojama. Spada u red miješanih boja, zatvorenijih, koje daju malo strožije prostore. Skoro uvijek se vezuje za klasiku i drvene komade namještaja. Upotrijebljena na pravi način, neće opteretiti prostor, već ga naprotiv učiniti veoma skladnim i prozračnim. Mnogi primjeri pokazuju elegantna rješenja u kombinaciji sa ovom bojom. Njom ćete postići umjerenost u ambijentu. Ničega previše, ni premalo, jedna lijepa ravnoteža i harmonija. Brown boja korišćena u prostoru dnevne sobe u kombinaciji sa bijelom je uvijek pun pogodak i djeluje vrlo prefinjeno. Ako već imate određene komade namještaja u tamnijem drvetu, vaša dnevna soba će odlično izgledati sa bijelo bojenim zidovima i plafonima. Ukoliko razmišljate o novim opcijama, opredijelite se za pod od mermera ili keramike u bjeličastim nijansama. Unutrašnja vrata također izvedite u bijeloj boji sa staklom. Sklad postignut sa smeđim i brown nijansama na tepihu i sofi za sjedjenje bit će fantastično uklopljen u bjelinu prostora. Sve je prozračno, lagano i odiše svježinom, a to je postignuto samo korišćenjem dvije boje i njihovih nijansi. Ako pogledate prirodu oko sebe, svugdje možete vidjeti kombinacije brown i plave boje i to u svim godišnjim dobima. Plava predstavlja spokojstvo, a smeđa ili brown je povezana sa postojanošću i jednostavnošću. Plava je stoga definitivno jedna od idealnijih boja za zidove uz brown namještaj. Ako ste ljubitelj toplih zemljanih tonova, ovom prostoru možete dodati akcente u narandžastoj i terakota boji. Na taj način ćete dobiti u neku ruku klasičan enterijer koji je stilski neprolazan. Možete uvrstiti i boju senfa, a ako želite da sa ovom bojom odete u moderniji fazon, dodajte u svoju dnevnu sobu akcenat boje poput narandžaste ili senf boje u kombinaciji sa bijelom ili svjetlo-sivom. I u trpezariji se možete poigrati tonovima bijele i brown boje. Za promjenu, u ovom ambijentu zidovi izvedite u finoj smeđoj nijansi. Opredijelite se za glamurozan trpezarijski sto malo klasičnijeg dizajna, ali u bijeloj boji i obavezno visokog sjaja. Drvene stolice također treba da budu u bijeloj boji. Mogu imati prošupljene naslone i tapacirana sjedišta sa brown motivima i šarama. Tako ste ostali dosljedni pri korišćenju samo dvije boje i njihovih različitih nijansi. Vjerovatno vam ne bi palo na pamet da spavaću sobu uredite u brown tonovima. Međutim, u ovim prostorima ova boja djeluje smirujuće i opuštajuće, te se slobodno možete odlučiti za postavljanje dekoracije ili komada namještaja u brown boji. Možete uraditi i tapaciranje uzglavlja kreveta u brown koži, ali i smjelo dekorisati zidove sobe stilizovanim dekoracijama. Sigurno ćete u ovakvoj spavaćoj sobi naći potreban mir i ravnotežu. Namještaj u brown boji je nešto što svako od nas ima u domu. Ponekad može djelovati mračno ili dosadno, ali uz upotrebu odgovarajućih tonova i nijansi boja za zidove i dekoracije, okrenite u svoju korist ovo stereotipno pravilo.